Stoljeći pol nakon smrti, zgode i nezgode moga života, Mijata Stojanovića, čuvenog hrvatskog pedagoga i etnologa, ugledale su svjetlo dana. Da nikada nije kasno, zasluga je Hrvatskog instituta za povijest, podružnice za povijest Slavonije, Srijema i Baranje i Hrvatskog školskog muzeja. Riječ je o jednoj mješavini autobiografije memoarskih zapisa gdje on opisuje i svoje pretke na neki način i svoj vlastiti život od djetinjstva, ranog učiteljevanja. Cijeli svoj učiteljski put opisuje od Babine Grede, Zemuna, Gospića i tako dalje. Znači, riječ je o jednoj knjizi koja daje pregršt informacija o svakodnevnom životu u Slavoniji u sredinu 19. stoljeća, o povijesti putovanja, povijesti čitanja, povijesti knjige, a osobito je značajan izvor za povijest školstva u 19. stoljeću, jer Mija Stojanović cijeli njegov život je bio uronjen u školstvo, bio je poznati učitelj, bio istaknuti pedagog, prevodio je sada s njemačkog najpoznatije pedagoge u Hrvatskoj. Knjiga je koristan izvor za političku povijest, jer Mija Stojanović je bio prvi učitelj izabran u Hrvatski sabor davne 1848. kao zastupnik. Stojanović je knjigu već za života pripremio za izdavanje. I napisao je na rukopis prigotovljeno za tisak. Evo, čekali smo skoro stoljeće da objavimo napokon tu njegovu knjigu. Ona se do sad čuvala u Hrvatskom školskom muzeju i tamo se još uvijek nalazi taj originalni rukopis, a mi smo podružnice za povijest, znači iz Slavonskog Broda, uspjeli prirediti jedno kritičko izdanje toga rukopisa. Mijat Stojanović vezan i za Slavonski Brod, jer i tu je jedno vrijeme radio kao učitelj, a u tom radu pomogao mu je Ignjat Alojzije Brlić, koji imao čast pregledati rukopis prve Stojanovićeve knjige. Ono što se s pravom može reći je kako je upravo Stojanović bio pokretač modernizacije školstva. Ono što mi danas nazivamo modernim školstvom, to je upravo ta generacija iznijela na plećima Mijata Stojanovića. Znači, oni su Mijat Stojanović, Ivan Filipović, Franjo Klajić, znači cijela ta jedna pedagoška ekipa je modernizirala na neki način hrvatsko školstvo, a sam rukopis, budući on bio učitelj i živio je s tim učenicima, zaista 40 godina je bio učiteljevao i kao školski nadzornik radio, i onda on iz tog vlastitog iskustva piše o tom odnosu prema učenicima, kakav treba biti odnos prema u nastavi. Znači, on s jedne strane i teoretski je potkovan, jer čita i tu teoretsku literaturu, ali s druge strane ono što mi se čini kao vrijednost je upravo to iskustveno, taj odnos prema učenicima koji je gotovo univerzalan. Za nas je iznimno važno da bi cijela percepcija pedagogije vrlo vjerojatno bila sasvim drugačija bez slavonsko-brodskog utjecaja. Mi imamo jedan fenomen koji je vidljiv i u ovoj knjizi koja je konačno ugledala svjetlo dana, a to da imamo tri nacionalno vrlo značajna pedagoga, dakle, pored Mijata Stojanovića, Franju Klajića, oca Vjekoslava Klajića, povjesničara, i Ivana Filipovića, koji su rođeni u otprilike u prostoru od 10 km zračne linije ovdje u našoj brodskoj okolici, u našem gravitirajućem području, u razlici od 3-4 godine međusobno, i koji su ostavili doista neizbrisiv tak. Mijat Stojanović bio je jedan od prvih sakupljača usmene književnosti, a možda se bliži pravo vrijeme za neko novo izdanje zbirki narodnih pjesama.